Šta smo ono pričali? O, moj Vlado, tako ti je. Zaboravio sam šta smo... Ma vidiš šta su mi ovo izvajali, vidi, ovo smo sve lipo bili poredili i sve su Ametimicu razvalili. Ovo je, brate, neraj strašni. O, sad ćemo mi, Vlado, otvoriti crkvu pa ćemo malo pozvoniti. Evo te ti otvoraj, Jo! a ja ću zvoniti. A šta je? Oj, spaj klepac! Jadni smo ti mi, mušterini. Slušaj, Vlado, Ne. korim sebe pa tebe, a onda sve kornetare. Evo ona je sramota da nam je klepac i spaj zvone. Ne osjećam se odgovornim. Pa Ne, to sad ću reći našemu svećeniku čim doma dođe. Tako je. Evo mi našoj gospi. O, Gospod Bože. Da? Šta je Bože? Mi smo pred crkvom Svete Marije, to je njezino prvo ime. I po tom imenu na latinskom Sancta Maria se cijeli arhipelag kornatski zvao u povijesnim dokumentima Insule Sancte Marije. Crkva izgleda iz 6. stoljeća prema, ne ova koju gledamo, nego ona iza apsida je iz 6. stoljeća isto kao i Tureta nastala izgleda u vrijeme Justinijanove rekonkviste i obnove istočnog rimskog carstva. Takvih crkava iz toga doba je jako mnogo na Jadranu. Međutim, važnije od toga za nas, murterine, osobito za kornatare, ovo je jedna crkva težaka i pastira. Nikako ribara u svakom slučaju, jer tu je došlo do velike pomutnje, nešto zbog turističke propagande, nešto zbog pokretanja prema moru i turizmu. Ova crkva nikad nije bila ribarska crkva. Ribarska crkva se nalazi u Piškeri. Ribarstvo za kornatare je tek postalo početkom 20. stoljeća relevantno. Važnost starca danas ne izlazi iz njega samoga, nego iz onoga što je on predstavljao u to doba. A u to doba je Taras i Tureta su nadzirali najkvalitetniji dio Kornata, jer se živjelo od stočarstva i zemljoradnje. Svi ostali kornatari su ovdje dolazili na gospu Petrovčića, kako smo mi zvali crkvu, a Petrovčića se zvala zato što je bila najbliže Petrovoj blagdanu svetoga Petra i Pavla. To je bio 2. srpnja, a sada je po novom katoličkom kalendaru taj blagdan 31. svibnja. Ja se sjećam svog zadnjeg pohoda iz toga vremena, to je bilo 70. ili 71. nisam siguran. Nas je bilo toliko taj dan da nismo mogli nego pola crkve napuniti. Sjećam se i to da je bio samo jedan pjevač, moj kum. I on me molio da mu pomognem i mi smo pjevali cijelu misu Blagoslov polja. Sada više tog Blagoslova polja nema, jer nema ni polja, pa nema ni Blagoslova, što u neku ruku logično. Blagoslivija pop isto polje i... Ne, nema u smislu Blagoslova polja. 4 evanđelja kako se išlo kad je bio Blagoslov polja. Na sva 4 kantuna od crkve čitalo se evanđelje. Nema više ni procesije u onom smislu kako je bila, nego se ide odavle. Međutim, nova su vremena i nove su okolnosti i mislim crkva se očito prilagođava svojim podanicima. Ali evo, meni sad još srce boli, mi smo ovo lani sve tako lipo bili obnovili. Ja ne znam kogo, ja mislim da najviše ovo ruše ovce.
Ali ovdje gdje su ti kola i ljudi, gdje je veliki protok puka i naroda, ovdje mora u suhozide staviti cimenta samo da se ne vidi. Jer to jednostavno ne more niko održavati. Neka meni mudarci mudruju i pametuju, ali bez toga to ne ide. Moji roditelji su bili inače ne samo dobri kršćani u smislu vjere, nego praktični i strašno su nastojali biti sa svojom zajednicom. Ja mislim da svakom mutarcu bio ovdje. Bila je nezgoda ta što je padao nekad u radni dan, jer je bio na datum, a ne na nedjelju. I to je jako variralo koliko će svijeta biti. Pogotovo što mnogi poslovi padaju u to doba godine i ljudi nisu mogli. A da ti pravo kažem, nije lako bilo ni doći ovdje. Moj dede je bio pivač i strašno volio pjevati. I on je ujutro po malom u Burinu partija iz Lapsa. Jedva je uvatija se prispija za misu i stajao u banak kod pjevača. I pjevalo se. Ali on jedan cijelo vrijeme mislija kako će biti bonaca kad ide nazad i ko će voziti do Lapse po žarkom u suncu. To je 7. mjesec. I došao je Jaganče Božji i Jaganče Božji se pjeva 3 put. Smijenili se daruju na mir. U to vrijeme kad se pjeva 3. put Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta daruju na mir, jedan Lahorić, mali meštrala je probija kroz Hurijadu u crkvu. I on se jedan smeja i 4. put počeo sam Jaganče Božji. A šta misliš? Tako da se nije lako bilo dojti. A njemu je bilo u glavi koliko mu sve ima voziti. Ima do Lapsa 7 mi. Postoji jedna stvar koju treba reći, a to se u Morteru kaže voditi popa ili voziti popa. Voziti popa, Poznala obitelj koja te godine vozi popa. Taj se obred vožnje popa odvija potpuno po pravilnim rasporedu između 4 velike bloka obitelji. 2 iz Vruje, 1 iz Kraljačice i 1 iz Lučice. Sad je se toliko toga svijeta namnožilo koji se želi pokazati, slikati, da ti ljudi koji organiziraju posjetu su u nevjerojatnoj nemilosti jer moraju prirediti ručak za jedno 50, 60, 70 ljudi. U prijašnje vrijeme bi se svećenik doveo subotu navečer, pa bi bija lipo sa svojim narodom. Pa onda je nedio bija ovdje na službi, pa poslije to bija više manje ručak samoga porta do 20 svita. Sad naš uvaženi svećenik dojde sa gliserom, ovdje prikriži 2-3 put i gliseru ne stane, niti se druži sa pouku, ni sa narodom. I voda ste stavili, neka me čuje.